Od izborne noći do večeras, a još ćemo, postavljamo pitanje šta je sa SDP-om. Sve zavisi od SDP-a. Hoće li SDP ući u kantonalne vlasti sa manjim strankama, ovih pet, a na federalnom i državnom nivou sa SDA? Izetbegović je objavio da će se utorak sastati sa liderom SDP-a. Lidera SDP-a pitamo hoće li se utorak sastati sa liderom SDA. Specijalno za Face, Nermin Nikšić. Tačno je, dobro, zvaničan povod stranke demokratske akcije. To što ćemo razgovarati ne znači da je posao završen i sad neki medijski spinovi koji se pojavljaju kako je to samim time sve dogovoreno i napravljena koalicija. Mislim da je svima jasno da je to samo povod za razgovor. SDP se u duhu tolerantnije političkog dijaloga sa svim političkim partijama odazvati razgovoru, razgovarati, kazati svoj stav jasno, čuti šta je stav stranke demokratske akcije, ali isto tako želim vrlo jasno naglasiti da ono što radimo sa svojim političkim partnerima kad su u pitanju kantonalne skupštine, nećemo ih ni na koji način iznevjeriti, zaboraviti i ostaviti, izraditi praktično promijeniti neku političku odluku. Ćemo otići na razgovor, to ni na koji način ne znači da SDP promijenio neki stav, da će odustati od nekih svojih principa. Mi i dalje radimo na tom bloku lijevi i gledarski orijentirani politički partija. Želimo da kao blok zajedno nastupamo na svim nivoima i da kao blok budemo zajedno opozicija ili vlast. Svjesni smo da nismo pobjedili na izborima, ali smo svjesni i one svoje političke snage i mi po koju cijenu nećemo iznevjeriti povjerenje koje su nam dali građani i nećemo ni po koju cijenu iznevjeriti ono što smo postavili i dokle smo došli sa našim partnerima oko formiranja parlamentarnih većina i sutra konstituisanja vlasti.